Fikret Bačić ponovo je na šetalištu gdje je trebalo da bude i spomenik njegove kćerki Nermini i sinu Nerminu, ali i još stotinu uglavnom bošnjačke djece Prijedora ubijene 1992. U proteklih nekoliko godina razmatrano je 7 lokacija za spomenik. Nikada nismo dobili pismenu saglasnost, ni odobrenje da možemo, da je to određena ta lokacija, kao ni odobrenje da se može izgraditi spomenik ubijenoj djeci grada Prijedora, nego smo to načelno dogovorili usmeno i tako je to ostalo. Ideja za izgradnju spomenika za 102 ubijene djece Prijedora nastala je 2012. Dvije godine kasnije roditelji su predali zvaničnu inicijativu za izgradnju spomenika. 2020. dobili su saglasnost za izgradnju i nakon toga dogovorili lokaciju. Bio je to ogroman napredak, prisjeća se Bačić. Sve se dogodilo tokom kratkog mandata gradonačelnika Dalibora Pavlovića iz SNSD-a Milorada Dodika. Nakon varenih izbora naslijedio ga je stranački kolega Slobodan Javor i sve je stalo. Novi gradonačelnik ili ne želi ili nema vremena da mi primi. Znači, 4 puta sam zvao telefonski sekretaricu s kojom sam tražio, dogovorio prijem kod gradonačelnika. Ona je rekla kad budemo imali vremena. Evo, za 2 godine nisu našli to vrijeme. Gradonačelnik nije imao vremena ni da odgovori na pitanja Al Jazeera nakon maila i nekoliko poziva. Ranije su iz gradske uprave tražili određenu dokumentaciju za spomenik. Bačić kaže da su sve dostavili. Predstavnici porodice ubijene djece Prijedora pozivaju gradske vlasti da ubrzaju procedure, da što prije budu usvojeni potrebni dokumenti kako bi i izgradnja spomenika mogla što prije da počne. Imaju podršku međunarodnih organizacija i aktivista. Lokalne vlasti su predlagale i izgradnju spomenika za svu ubijenu djecu Prijedora u proteklim ratovima, uključujući i srpsku djecu ubijenu u Drugom svjetskom ratu. Prijedorski roditelji i aktivisti su bili spremni na razgovor, da tako odaju počast civilima i pošalju antiratnu poruku. Međutim, shvatili su, kako kažu, da je riječ o kupovini vremena, kako spomenik bošnjačkoj djeci ne bi bio izgrađen. I ova inicijativa je pokazala da grad nije na najbolji način Prijedor i kroz istoriju nije obilježavao, nije memorizirao, znači, tragediju. Ne postoji uopšte spomenik za civile, iako su stradanja civila u Drugom svjetskom ratu i ovome bila daleko veća nego vojnika. Znači, samo se podižu spomenici vojnicima i to je veoma pogrešna poruka, znači, i mladim ljudima da ratovi proizvode samo neke junake, neke borce, a zapravo ne skreće im se ta antiratna poruka da ratovi proizvode, znači, smrt nedužnih ljudi. Ramulić poručuje da se više od 10 godina kroz priču o izgradnji spomenika priča o stradaloj djeci. Njihova imena su u javnom prostoru, umjetničkim instalacijama, medijskim sadržajima, dokumentarnim filmovima, što je također neka vrsta spomenika, kaže Ramulić. Ljiljana Smiljanić, Al Jazeera, Prijedor.